Evo ga, sad kad je FIFA objavila sve najbolje igrače ove sezone, objavila sve Team of the Season iz svih najboljih liga na svijetu, sad možda možemo reći da je kraj ove sezone i službeno tu. Nije, nema labavo dok ja ne objavim svoj Team of the Season, svoj ultimativni Team of the Season, a želim naravno i vaše komentare dole, želim vaših najboljih 11 igrača ove sezone, želim da mi sve dole napišete, a mi se naravno bacamo na video, a prije nego što se bacimo na video, Germanija Sport, link je dole u opisu, klađenje je za punoljetni i odgovorne, nismo pogodili puno listića ove sezone, tako da dolazi novi period, kad ćemo sve rasturati ljudi moji, dolazi Copa Amerika, Afrički kup, Gold kup, sve to sad u tijeku, a to nam ide možda i bolje nego ove lige i lige prvaka i Europa lige i sve ostalo, tako da ako želite pogledati ponudu Germanije za sve ove kupove, link je dole u opisu naravno. A mi se bacamo na najboljih 11 mojih osobno, po mom malom subjektivnom jadnom mišljenju, najboljih 11 ove sezone. I ljudi, bilo je iznimno teško za odabrati i na svakoj poziciji ima nekoliko igrača koji mogu ući u tu opciju, ali jednostavno morao sam nekih 11 odabrat, pa nadam se da sam relativno dobro to i uspio. Idemo naravno za početak na golmana. Ederson je po meni najbolji golman ove sezone. Osvojio je Premier ligu, osvojio je Liga kup, osvojio je FA kup. City je opet bio apsolutno nenormalan ove sezone, skupili su 98 bodova u 308 tekmi, a u tih 38 tekmi su primili, ljudi moji, samo 23 gola. Jedino je Liverpool primio manje, oni su primili 22. Što se tiče Edersona, on je u 55 tekmi ove sezone primio 38 golova, a clean sheet, znači da nije primio gol u utakmici, je imao nevjerojatnih 28 fucking puta, 28 od 55 puta je imao clean sheet, čudesno, s tim da je ove sezone, ljudi moji, Ederson klasično, brutalno uspio skupiti i 2 asistencije, i to jednu odmah u drugom kolu kad su natarupali Huddersfield 6-1, a druga je bila čak u knockout fazi, brate, u knockout fazi Lige prvaka, i to protiv Schalkea. Tu tekmu protiv Schalkea je imao, pazi ovo, nevjerojatna tekma, tu tekmu protiv Schalkea je imao 0 obrana i 1 asistenciju. Ederson, vrh, brate, vrh, definitivno jedna od čudnih utakmica za njega ove sezone, a što je još napravio, obranio je i penal Davidu Luizu u finalu Liga kupa, dok je s druge strane Kepa glumio trenera i onda su i to osvojili, tako da za mene Ederson ispred Alisona u ovom trenutku, čak i ispred Oblaka, ali samo ove sezone. I onda idemo na desni bok, a tu sam stavio Alexandra-Arnolda. Najbolja 66-ica u povijesti igre, vrlo vjerojatno, ne znam još puno ljudi koje je nosilo taj broj. Ne mogu ni započeti realno drugačije nego sa onom lodom i bogu nepotrebnom statistikom iz ofsajda da je Trent Alexander-Arnold ove godine skupio više asistencija, ove godine Alexander-Arnold je skupio više asistencija nego što ih je Jesse Lingard napravio u čitavoj karijeri. Da, Jesse Lingard ima 26 godina, ofenzivni je igrač, a Trent Alexander-Arnold ima 20 godina i desni je bok, ali je skupio ove sezone više asistencija nego ovaj u cijelom životu. Ove sezone Alexander-Arnold odigrao je 40 tekmi za Liverpool i napravio 16 asistencija, a sa ovom osvojenom Ligom prvaka i 2 asistencije u onoj tekmi protiv Barcelone kad su ih razmontirali 4-0. Definitivno ne postoji drugi izbor za mjesto desnog boka nego je definitivno tu prvi Alexander-Arnold. Onda idemo na Van Dijka, on mi je najbolji stoper, realno najbolji stoper na svijetu u ovom trenutku i najbolji stoper u mojoj ekipi. I znam, možda je diskutabilno, ali čini mi se da je Van Dijk bolji napadač od Morate. Čini mi se da je ove sezone Van Dijk bolji. Na stranu to, brate, što je on trenutno najbolji stoper na svijetu. Van Dijk je ove sezone u 50 tekmi zabio 6 golova i napravio 4 asistencije, dok je recimo Morata s druge strane u 41 tekmu je odigrao, zabio je 15 i asistirao 1. ko je bolji? Nisam siguran. Kad smo već kod te usporedbe, Van Dijk je kao stoper skupio 4 žuta kartona. Znači Van Dijk, stoper, 4 žuta kartona, a ove sezone Morata je skupio 10 žutih kartona. Morata, hvala što si otišao. Samo ću to reći, hvala što si napustio klub. Morata, doviđorno. Ako baš želite neku usporedbu sa stoperom, Ramos je u 42 tekme, znači 8 manje od Van Dijka, skupio 12 žutih kartona, a usto jedan i drugi žuti, odnosno crveni karton. Van Dijk je bio fenomenalan, osvojio i nagradu za najboljeg igrača Premier lige ove godine, a zadnji put, pazi, zadnji put kad je neku nagradu, kad je tu nagradu osvojio neki stoper, to je bila sezona 2004. 2005. kad ju je osvojio John Terry sa Chelseaem, a Chelsea je u toj sezoni, brate, u motherfucking 30 utakmica primio samo 15 golova. Znači Chelsea je 2004. 2005. u 38 utakmica u sezoni u Premier ligi primio 15 komada i zato i je bio najbolji igrač Terry te godine, a vjerujem da ovaj rekord još dugo, brate, niko neće skiniti i da se neće ponoviti. Onda idemo na drugog stopera kojeg sam odabrao, a to je De Ligt. Klasični De Ligt, najmlađi kapetan u povijesti Ajaxa i najmlađi kapetan u povijesti knockout faze Lige prvaka. Imao je samo 19 godina, brate, imao je samo 19 godina i 186 dana kad je stavio na sebe tu kapetansku traku protiv Reala u osmini finala Lige prvaka, a prošle godine, ne smatram to za ovu sezonu, ali čisto da napomenem, prošle godine je osvojio nagradu Johan Cruyff i Golden Boy Award, a ove godine je definitivno dokazao da je to i zaslužio. 55 tekmi ove sezone i kao Van Dijk strašan je, brate, ofenzivno. 7 golova je zabio, 4 asistencije napravio i samo 3 žuta kartona je imao u cijeloj sezoni. Ove godine je sa Ajaxom osvojio nizozemsku ligu i nizozemski kup. Onda idemo na ljevog boka, a ljevi bok je Robertson. Da, teško, brate, teško, tijesna borba je bila za najboljeg ljevog boka ove sezone. Da li je to Robertson, da li je to Marcos Alonso, da li je to Marcelo, možda da, tijesno, brate, tijesno je bilo, da li je to Strinić, možda, tijesna situacija je bila, ali evo nekako je Robertson to osvojio. Liverpool sigurno u ovom trenutku ima najbolji par bokova na svijetu, strašno doprinose igri prema nazad i prema naprijed, nenormalno puno trče, nenormalno su aktivni svih 90 minuta u igri. Imao sam sreće gledati ih u Madridu na finalu Lige prvaka i impresivno je stvarno vidjeti sa stadiona koliko zapravo njih dvojica sa bokova utječu na igru. Robertson isto kao i Trent Alexander-Arnold ima hrpetinu asistencija, u 48 tekmi je skupio 13 asistencija i možda čak i ona najbitnija stvar iz ovog svega, on je došao u Liverpool za samo 8 milijuna. Za 8 milijuna iz Hala koji je ispo te godine, nevjerojatan dobar shopping za Liverpool. I onda se, ljudi moji, prebacujemo na vezu. A u vezu za prvog čovjeka ide Bernardo Silva. Bernardo Silva čini se kao teški mađioničar, brate, u zadnje vrijeme. Igra prekrasan nogomet, nije bitno na kojem je mjestu, jel s krila ili iz veze, teški je fantazista, jer često igra na onom kao right wingu, ali igra puno i u mjestu veze, tako da sam ga u vezu i stavio. 51 tekma ove sezone, 13 golova i 14 asistencija. Brojkama možda ne zvuči kao neki drugi igrači iz veze ili iz napada, ali čovjek jednostavno drži sve pod kontrolom, znači sve drži pod kontrolom. S njim City, znači s njim City, kad je on u ekipi, City osvaja 2,63 boda po tekmi. Kontrolu lopte ima nevjerojatno dobru, a ako se uozbilji, još malo više ako se uozbilji, može postati i kapetan City-a uskoro. To je rekao i sam Kompani. Kompani je rekao da je Bernardo Silva sada 50% klaun, a 50% vođa. A kad bude 75% vođa, a 25% klaun, onda će postati kapetan ovog kluba. Strašno je konzistentan i rijetko kad zapravo ima neku lošu partiju. I zapravo kad pogledate da je City osvojio 98 bodova i to bez De Bruyne-a, veći dio sezone su igrali bez De Bruyna, znate onda da je neko morao uskočiti na to mjesto, a to je definitivno ove sezone bio Silva. Protiv Liverpoola čak u prvom mjesecu je otrčao 13,7 km, a protiv Spursa početkom sezone 13,65 km. Čovjek jednostavno nestaje, a usto je naravno osvojio i nagradu za najboljeg Cityjevog igrača ove godine i najboljeg igrača Lige Nacija, jer je Portugal osvojio, odnosno on je osvojio sa Portugalom Ligu Nacija. Onda idemo na Kema, idemo na Rojsa. Moj izbor je ovdje Rojs, a Rojs je sa 30 godina postao najbolji igrač. Treći put je postao najbolji igrač Bundeslige. Kad nije ozlijeđen, jednostavno jedan od najboljih igrača na svijetu. Ove sezone je na sreću propustio samo nešto malo više od mjesec dana, odnosno 6 utakmica čini mi se da je propustio, a na našu i njegovu sreću iznimno se brzo vraća na teren. Iznimno se brzo vraća iz ozljede, ne treba mu recimo kao i Kane-u nekoliko utakmica da se vrati u formu pa lagano dolazi, nego čovjek jednostavno sa štake direktno ode na teren i zabije gol ili asistira. Ove godine je u 36 tekmi zabio 21 gol i imao 13 asistencija. Onda idemo na trećeg veznjaka, a to je De Jong. To je po meni De Jong, dovoljno je reći, brate, da je svojim igrama zaradio transfer u jedan od najvećih klubova svih vremena. 22 godine ima i čini mi se da je on zapravo u ovom trenutku sve što Barceloni treba. Fenomenalan je veznjak koji je sposoban zamijeniti Busquetsa i preuzeti realno njegovu ulogu. Odlično zadržava posjed i dodavanja su mu realno strašno točna. Ima utakmice, hrpetinu utakmica kad ima passing preko 90-95%, što znači da igra savršeno tu vezu. Messi nam je onda prvi igrač u napadu. Messi, njegov sad partner iz Barcelone, prvi igrač u napadu na desnom krilu. I nešto sam zapravo razmišljao dok sam sve ovo pripremao. Čini mi se da zapravo ove sezone uopće ne pričam dovoljno o Messiju koliko bi trebao možda pričat o njemu na kanalu. Čovjek nas jednostavno toliko sve razmazio da je postalo normalno kad on radi neke nevjerojatne stvari koje niko nikad prije nije radio. 50 tekmi ove sezone, zabio je 51 gol i napravio 22 asistencije. U La Ligi prvi strijelac, u 34 tekme zabio 36 komada i 15 asistirao, a u Ligi prvaka odigrao 10 i 12 zabio. Najbolji strijelac i jednog i drugog natjecanja, a ove godine je čak prošao brojku od 600 golova, brate. Brojku od 600 golova za Barcelonu je prešao i samo ove sezone je čovjek maznio 4 hat-trika. Apsolutno strašan igrač, jedan od najboljih i po mnogima najbolji igrač svih vremena. Ima 31 godinu i ne čini se kao da će uskoro početi njegov pad forme. Onda idemo na mjesto strajkera, a na mjesto strajkera sam stavio Salaha. Ove sezone je odigrao 14 tekmi sa mjesta iz napada. Tako piše na Transfer Marketu. Iako je puno više igrao na desnom krilu, brate, 14 tekmi je igrao u samom vršku napada i to je meni bilo dovoljno da ga stavim u napad. Gledao sam, nema šanse da Messija ili Salaha izbacim iz ovog sastava, tako da Messi ne može u samom vršku napada jer nije tamo dovoljno igrao, ali Salah onda očito može realno. 14 tekme je bilo dovoljno da ga stavim ovdje. 52 tekme je odigrao, 27 golova ima i 13 asistencija. Nenormalno je brz, nenormalno je dobar u driblingu, ima strašan osjećaj za igru i zabio je normalno u finalu Lige prvaka da odvede Liverpool do naslova, normalno uz Origija, i Origi ih isto odveo do naslova, možda je on trebao biti u ovih prvih 11, a ove godine ga nije spriječila ozljeda kao protiv Reala, iako je bilo poprilično upitno hoće li igrat nakon one tekme protiv Barcelone i one ozljede glave i potresa mozga i šta god se već tamo dogodilo, ali je uspio i osvojio je naslov Lige prvaka. Ove godine je u Premier Ligi zajedno sa Maneom i Aubameyangom bio prvi strelac lige, njih trojica su zajedno, odnosno svi zajedno, svi su imali, ne zajedno, svi su imali po 22 gola, tako da su dijelili prvo mjesto. I onda idemo na zadnjeg u ovih prvih 11, a to je Cristiano Ronaldo, naravno, čini mi se naravno, nisam siguran, da li bi vi stavili Cristiano Ronaldo ili bi možda stavili Manea, ili bi možda stavili Sterlinga, ili bi možda stavili Hazarda, ili Neymara, ili Mbappé, kog bi stavili ovdje? Ja sam stavio Cristiano Ronalda, ove godine se nije toliko o njemu pričalo kao prošlih sezona, najviše pažnje je prema njemu naravno bilo usmjereno kad je sam srušio Atletico, zabio im hat-trick i izbacio ih iz Lige prvaka, iako su imali 2 gola prednosti dolazeći u Italiju i što najgore to je čak njegov jedini hat-trick ove sezone. A ove sezone u 43 tekme ima 28 golova i 13 asistencija i dugo sam razmišljao koliko ću staviti, ali sam onda skonto ne može ovo proći bez Cristiana Ronalda, još uvijek se čini da je individualno bolji od njih svih sa strane, tako da je ovo, brate, mojih prvih 11, ove sezone, a pokazat ću vam i klupu i rezerve, zato što toliko mjesta imam ovdje, pa sam onda stavljao još hrpetinu igrača koje sam mogao. Što se tiče klupe, ne ide ovo po nekom redu, niti je klupa, samo klupa, pa rezerve, nek samo sam roknio redom ovo. Imamo Alissona na golu, on mi je drugi. Imamo Mendyja, zato što sam morao staviti lijevog i desnog boka, a Mendy i Lala na desnom boku su najbolji. Stavio sam trojicu ovdje iz Francuske lige i stavio sam Kulibalija za mjesto stopera. Awar je taj treći iz Francuske, fenomenalan, brate, veznjak, užasno je mlad i užasno je dobar, užasno je all around dobar, tako da prvih 5 su Alisson, Mendy, Kulibali, Lala i Awar, ako se uopće tako on zove. I onda idemo na rezerve, odnosno na ostatak ljudi koji mi upadaju u ovaj sastav. Prvi je Hakim Ziyech, onda imamo Kantea, koji je osvojio Europa ligu i definitivno je jedan od najboljih veznjaka na svijetu. Imamo Sterlinga, Hazarda i Aguera. Nisam stavio ni Neymara, ni Mbappéa. I realno, zašto bi ih stavio? To sam razmišljao. Pišite mi vi svoje mišljenje. Neymar i Mbappé, znači ispali su vrlo rano iz Lige prvaka. Osvojili su Francusku ligu, a normalno da su osvojili Francusku ligu i to se očekivalo odavno da će osvojiti Francusku ligu, a još usto nisu osvojili ni francuski kup. Zaslužuju li oni biti u ovom Team of the Season sastavu i hoće li oni biti u vašem Team of the Season u kojeg mi napišete dole? Jako me zanima, kog bi vi ovdje još stavili. Ček sam malo. Da, vidim da mi dvojica ovdje fale na listi, znao sam da mi dvojica fale jer gledao sam di mi je Tadić, ali mi je ekran mi se ovdje povećao i nisam ovo vidio kak spada. Imam još dvojicu, Fernandinho i Tadić, to su još dvojica igrača u ovom ultimativnom Team of the Season sastavu. Fernandinho koji je osvojio Premier ligu sa Cityjem i Tadić koji je bio apsolutni monstrum, da ne mislite da sam slučajno Dušana Tadića zaboravio jer je bio klasično nevjerojatan. To je to, ljudi moji, to je ovaj moj sastav, ovaj ultimativni Team of the Season sastav, moj dream team za sezonu 2018-2019. Kao što sam rekao već 18 puta, stvarno želim vaše komentare dole, želim da mi vi napišete koji su vama najbolji igrači iz 2018. 2019. A onda se normalno uskoro bacamo i na novu ligu, na novu sezonu, na novu godinu, na novo apsolutno sve, jedva čekam da to sve krene, a sad se ubijamo od transfera, od sad pa nadalje, do jednog 9. mjeseca. To će biti to, ljudi moji, ostanite mi brutalni ko što jeste i naravno vidimo se sljedeći put. Pozdrav, još uvijek me boli ruka, Isuse kako me boli ruka, ne mogu doći do kamere, vidi. Ovo je najviše što mogu ispružiti. Kriminalno, brate. Kriminalno.